Pa svakako danas će biti dvije teme. Jedna jest daljnja ulaganja u obranu, u obrambene sposobnosti, i kao što ja uvijek ističem, to nije potrošnja, već su to upravo ulaganja. I planovi kako dostići 2% BDP-a za obranu, za proračun obrane, i naravno onih 20% od tih izdvajanja za modernizaciju i tehnologiju. Poruka Hrvatske će biti svakako da se mi držimo obveza koje smo preuzeli u Walesu, ali prije svega nije riječ samo o nečemu što od nas traži NATO, nego što Hrvatska sama želi, jer ovo vrijeme novih ugroza, opasnosti od terorizma do kibernetičkih napada i slično, doista moramo ojačati svoje vlastite obrambene sposobnosti i prije svega se uzdati u sebe same. Druga poruka naravno je solidarnost u borbi protiv terorizma i solidarnost u potpori članku 5, odnosno da je napad na jednu članicu Saveza napad na sve članice. Naravno, sve što se radi u ovome trenutku i u budućnosti je prije svega namijenjeno u smislu odvraćanja. NATO kao savez nije usmjeren ni protiv koga, već isključivo na obranu svojih vlastitih resursa, teritorija i ponajprije svojeg vlastitog stanovništva. Kako se planuje, kad možemo ispuniti cilj od 2% BDP-a? Do kraja ove godine imat ćemo planove za postizanje toga cilja. Biće nekoliko varijanti, mislim da je najranije što možemo postići 2024. godina. Međutim, to će naravno ovisiti o tome kako će rasti sam BDP, jer veći rast BDP-a će zapravo neutralizirati i ova veća izdvajanja za obrambene sposobnosti. Naš je li ulazak NATO-a kao takvog nove obaveze za Hrvatsku u koaliciju pripremnih sila? Ne, Hrvatska i svaka država NATO-a preuzima one obveze koje mi odredimo. Međutim, naravno da osjećamo tu potrebu biti solidarni sa svima i boriti se protiv terorizma općenito. I ja ću danas i posebno upozoriti na naše vlastito okruženje jugoistoka Europe, gdje moramo se malo više fokusirati ne samo na prijetnje, nego i na sve ono što je pred nama u smislu prednosti koje sa sobom nosi proširenje NATO-a. Dakle, pozdravit ćemo pridruživanje Crne Gore NATO-u, ali isto tako upozoriti i NATO da treba ubrzati pristupanje ostalih država na teritoriju jugoistoka Europe, dakle od Bosne i Hercegovine preko Kosova do Makedonije, jer doista ne možemo ostavljati taj vakum koji onda ispunjavaju neke treće strane, grupacije, ideologije i slično. Bilateralnih susreta formalnih nema zakazanih, međutim, osim s Belgijskim kraljem, ali bit će svakako susreta porazgovarati od nekoliko minuta do desetak minuta s kolegama tijekom poslijepodneva. Ima doista dosta aktivnosti na kojima ćemo se zajedno susretati.